Koalicijski partneri u Bjelovaru s razlogom su zadovoljni. Proračun podignut na 214 milijuna kuna i većina ostvarenih projekata već u prvoj godini mandata. U tom uspjehu pomoć su im pružili i fondovi Europske unije. Rekli smo da ćemo i dignuti broj zaposlenih, evo, hvala Bogu, 450 ljudi po najnovijim podacima radi više u Bjelovaru nego prošle godine. Međutim, to je dobro, ali isto tako ne trebamo se zavaravati. Plaće u Bjelovaru su još uvijek niske i to je nešto na čemu trebamo raditi u budućnosti. Postignu dogovor o gradnji stadiona, mjere poticanja poljoprivrede kroz projekt Bjelovarski doručak i smanjenje cijene vrtića na 500 kuna, neki su od projekata na koje su ponosni u koaliciji. Na ovom posljednjem posebno inzistirao Hrebakov koalicijski partner HDZ. U 2019. se moramo pripremiti da svi udžbenici budu besplatni, a ono što sada pokušavamo iznaći načina da barem dio ili barem na neki način pomognemo našim roditeljima u nabavci udžbenika i nadam se da ćemo kroz nekoliko tjedana i izići van sa nekakvim konkretnim rješenjem i modelom koji bi funkcionirao u tom segmentu. Nakon ostvarenja 80% predizbornih projekata, koalicijski sporazum treba doraditi. To se očekuje na jesen, a u njemu će prednost imati projekti i programi poticanja poduzetništva. Ja bih posebno istaknula što nam je bilo bitno, to je prijavljivanje na natječaj za EU fondove, osnivanje poslovnih zona, ne samo zbog osnivanja poslovnih zona, već je to upravo zbog povećanja standarda ljudi, građana grada Bjelovara, jer ono što nam je svima za cilj, to je za iseljavanje, da smanjimo iseljavanje mladih. Osim u vrtiće, aktualna koalicija puno je napora uložila i u razvoj školstva, posebno visokog. Naše veleučilište iz Visoke tehničke škole uspjelo je doći do veleučilišta otvaranjem smjera računarstvo, još jednog zanimanja koje se traži i koje nadamo se da će ti mladi ljudi i ostati u samom gradu Bjelovaru. Bjelovarsku koaliciju uz očitu učinkovitost u realizaciji zacrtanih projekata krasi i korektan, za hrvatske prilike neuobičajen odnos prema građanima. I kad apliciramo projekte, nikad ih ne najavljujemo, nego tek kad se oni budu odobreni, tražimo rebalans proračuna. Baš zbog toga što ne želim da građane varam. Ovo je početak novog odnosa prema umjetnosti i umjetnicima, skulpturi u javnom prostoru. Poručuje to splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara, čijim je zalaganjem Lipovčevo plavo stablo konačno moglo pustiti korijenje u svome Splitu. Travnjak pred Domom mladih kao da je izmišljen za ovu prekrasnu osmometarsku Lipovčevu skulpturu, tako jednostavnu, a tako moćnu i punu simbolike. Ovo je najava drugačijeg odnosa prema skulpturi, prema umjetnosti, ali i prema nečem drugome što bi ja nazvao, a to je da je ovo stablo izniklo na mjestu koje je izmišljeno za njega. Tu je mladež, tu je dom mladeži, tu je medijska kultura, ovdje je križanje grada. Ono je izniknulo kao želja dobrih ljudi, prijatelja, entuzijasta da se tu i dogodi. Mislim da je lokacija lijepa, ovo je jedno jako lijepo mjesto u gradu. Mislim da je najljepši travnjak koji je sad dobio nekakvu drugi simbol, drugi znak, neko drugo obilježje koje će ga vjerojatno odrediti u budućnosti kao jedno mjesto koje će, nadam se, pri naše sugrađane. Plavo je stablo u srpnju 2011. godine postavljeno na raskrižju Istarske i Vukovarske ulice u Splitu povodom obilježavanja 80. obljetnice rođenja i 5. obljetnice smrti Vaska Lipovca i to je tada bila prva skulptura u javnom prostoru grada nakon 20. godina. Skulpturu su izradili radnici splitskog škvera. Grad je tada izdao dozvolu za privremeno postavljanje i financirao izradu temelja, a sve ostalo su omogućili Lipovčevi nasljednici, prijatelji i simpatizeri. No stablo je iščupano 2015. godine radi izgradnje nikad izgrađenog trgovačkog centra te dvije godine odležalo u Cestarevom skladištu. Neko vrijeme je krasilo zagrebački Gornji grad. Prije dvije godine stablo uklonjeno sa mjesta gdje smo ga prvi put postavili 2011. Tamo je stajalo 4 godine. To je u blizini ateljeja Vaska Lipovca i imalo je nekakvu drugu simboliku i značilo je nama kao blizina ateljeja, kao znak koji je obilježavao obljetnicu Vaskog rođenja i smrti, puno više nego možda na ovom mjestu. Tumačite to kao znak, tumačite to kao prekretnicu, možete to tumačiti kako god. Vidite veselje ljudi, to je to. Pod plavim stablom svog sugrađanina Vaska Lipovca Splićani su slavili do duboko u noć uz koncert IBF-a i Justin Johnsonsa. Načinjeno neuništivog materijala, možda.
moždani pozitroni mu rade kaludi. Procesira me su tetrakvota u sekundi. Zadatke. Naselje Osekovo na području grada Popovače sljedeće će 2 godine biti gradilište. Razlog je izgradnja još jednog službenog ulaza u Park prirode Lonjsko polje. Biće to prijamni centar Crna Roda. Prijemni centar kreće sa izgradnjom u jesen ove godine i trebao bi biti nakon toga 18 mjeseci završen. Vrijednost ukupna projekta s PDV-om je preko 20 milijuna kuna, no ono što je posebno ovdje važno za istaknuti je da je prijemni centar jedan od elemenata ovog projekta. Nakon više mjesečnih priprema realizacije projekta održana je njegova početna konferencija. Uz predstavnike samog mjesnog odbora Osekovo konferenciji su nazočili i predstavnici grada Popovače, Sisačko-moslavačke županije, ali i Ministarstva zaštite okoliša. Novi ulaz u Tolonjsko polje sa svim onim sadržajima koji su predviđeni ovim projektom doprineće razvoju turizma, ja vjerujem i razvoju gospodarstva. Ovo je pravi primjer kako na lokalnoj, odnosno regionalnoj razini i u suradnji sa razvojnom agencijom, kako ministarstvom, tako i fondom za zaštitu okoliša se aplicira, a uskoro ćemo vidjeti i realiziraju ovakve projekte. Ministarstvo zaštite okoliša je apliciralo, odnosno pružilo podršku u iznosu od 1.300.000 kuna ovom projektu. Projekt prijamnog centra Crna Roda u Osekovu tom će naselju dati dodatni vjetar u leđa. To je ujedno i iznimno važan projekt za samu lokalnu zajednicu. I ono što svi očekujemo to je da se park prirode Osekovo otvori, što će za ovaj kraj zaista značiti prije svega u turističkom smislu, a i onom smislu očuvanja i detalja, razgledanja i vođenja parka prirode Lonjsko polje. Projekt izgradnje prijemnog centra Crna Roda doprinijeće poboljšanju i očuvanju prirodnih vrijednosti i kulturne baštine na području Osekova, povećavajući pritom ukupne kapacitete parka prirode Lonjsko polje, što bi trebalo dovesti do povećanja broja posjetitelja u taj prirodni biser koji u svjetskim brošurama slovi kao najveće močvarno zaštićeno područje u Dunavskom porječju. Prije točno godinu dana na inicijativu Odjela za matematiku splitskog PMF-a oživjela ideja o pokretanju prvog matematičkog časopisa u Splitu i Dalmaciji uopće. Glavni urednik časopisa i pročelnik Odjela za matematiku, profesor Nikola Koceić-Bilan, kaže da je bio trnovit put do ovih matematičkih zvijezda. Nakon ovih tehničkih uvodnih radnji, izrade weba, dodjela ovako lijepog imena. 2017. godine na blagdan Svetog Duje, dakle simbolički na dan zaštitnika grada Splita, objavili smo matematičkoj zajednici da počinjemo sa prikupljanjem radova i mogu reći da od tada do danas da je odaziv uistinu bio odličan. Mali je ovo korak za matematičare, ali velik za sveučilište. Svaki časopis je vrijedan zbog toga što na neki način se i u stručnom i u znanstvenom smislu unutar jedne struke stvaraju određeni standardi. Dakle, ako se neka praksa ne zapiše, nje kao da i nema. Iako bi doslovni prijevod naziva časopisa s latinskog bio Splitski matematički spisi, svojim su radovima obol dali matematičari iz svih dijelova Hrvatske. Osim što ćete saznati kako su mjerili stari Hvarani, u časopisu ćete naći objašnjenja kako se pomoću teorije brojeva rješava zanimljiv problem o podjeli riba, kojeg je riješio engleski fizičar na kvizu znanja. Ili pak, do kraja shvatiti L'Hospitalovo pravilo, koje se teško nalazi u današnjoj standardnoj učeničkoj građi. Zasigurno je bio veliki napor uložen, kao uvijek u početcima je vrlo teško, međutim evo kolege za matematiku mogu ih jako pohvaliti, oni su vrlo, vrlo vrijedni, vrlo uporni. Ovo je ideja koja se evo već neko vrijeme razvijala i urodila je plodom. Već na ovom senatu ćemo dati pred članove senata jednu odluku da iz svih naših časopisa koje imamo na sveučilištu pravimo takozvani probirni časopis koji će u stvari biti izbor najboljih stvari iz svih područja. Objavljivat će se na engleskom, isto ćemo raditi sa diplomskim radovima studenata. U ovoj kalendarskoj godini navršava se 40 godina od pokretanja prvog četverogodišnjeg do diplomskog studija matematike u Splitu. Prve splitske profesore iznjedrila je generacija 78-79. Idealno je stoga vrijeme da jedan ovakav časopis ugleda svjetlo dana. Možda je trebao izići ranije, no što se dugo kuha, ostavlja jači trag.
Zagrebačka županija je već 15. godinu za redom nagradila učenike osnovnih i srednjih škola, koji su na državnim natjecanjima osvojili jedno od prva tri mjesta. Uspjesi učenika ne bi bili mogući bez potpore i vođenja njihovih mentora, koji su također primili zaslužene nagrade. Nagrade najboljima na svečanom prijemu uručio je župan Zagrebačke županije, koja i najviše izdvaja za obrazovanje u Republici Hrvatskoj. Prijem je iz razloga prije svega da bi im zahvalili i čestitali za osvojene rezultate, jer očito da bi postigli takve rezultate dodatnog ulaganja truda u učenju, vježbanju ili svem drugom je trebalo biti i to nisu baš mogli svi, nego oni uporni i oni koji su se dali. Ja sam siguran da će se to kroz kasni život vratiti i da je to izuzetno dobro i kvalitetno. Prije svega sve dodatno što se zna, sve dodatno što se ostvari iznad prosjeka će biti jedan kvalitet za budući život. Evo, sutra zadnji dan ove školske godine, pa želim da se kroz ljetne praznike odmore. U ovoj školskoj godini učenici s područja Zagrebačke županije sudjelovali su na državnim natjecanjima i znanja i stručnih predmeta, umjetničkim i sportskim natjecanjima, te natjecanjima mladih tehničara, debate, vjeronauka i domijadi. Nagrađeno je 240 učenika i njihovih 93 mentora. Bila sam na državnom natjecanju iz prometa i logistike u kategoriji zrakoplovni prometnik i osvojila sam prvo mjesto. Mogu sa ponosom reći zapravo da sam pomela konkurenciju iz Splita sa gotovo 100%-nim rezultatom. Koliko ti znači što županija prepoznaje trud i rad, uspjeh učenika? Pa zapravo to je jako jedna velika i lijepa gesta, zato što na taj način zapravo pokazuje da se naš trud cijeni i prepoznaje u Hrvatskoj, što je danas vrlo rijetko, i mislim da na taj način zapravo daje i nama i drugima na neki način i nagradu za sve ovo, a i poticaj. Učenici su dobili poklon bonove u vrijednosti od 1700 i 500 kuna, a neki su zaslužili i laptope, smartfone i tablete. Konferencija pod nazivom Potopljena baština Prvog svjetskog rata održana je u organizaciji Međunarodnog centra za podvodnu arheologiju Zadar. Datum konferencije 12. lipanj simbolično je odabran povodom 100. obljetnice potonuća austro-ugarskog broda Sv. Ištvan. Skup je posvećen znači 100-godišnjici završetka Prvog svjetskog rata i u ovom našem današnjem danu mi ćemo se posebno posvetiti danu potonuća Sv. Ištvana, možda najpoznatije nesreće, da tako kažem, odnosno gubitka austro-ugarske flote ovdje na Jadranu. S obzirom da imamo naše hrvatske istraživače koji su se bavili istraživanjem i ronjenjem na tom brodu, to će biti recimo nekakva udarna tema ove današnje konferencije. Stručnjaci iz područja povijesti kulturnog turizma i podvodne arheologije predstavili su povijesne pomorske događaje i flote Prvog svjetskog rata na Jadranu. Naglasak je također bio na lokacijama olupina brodova koje su turistički atraktivne i koje je potrebno dodatno valorizirati. Drugi stručnjaci govorit će o različitim brodovima koji su potonuli na Jadranu tijekom Prvog svjetskog rata, pa čak i stranci koji će govoriti o gubicima na Baltiku, na Crnom moru i tako dalje. Ljudi uglavnom dolaze iz područja Srednje Europe, s kojima smo u Prvom svjetskom ratu bili jako vezani, zato što je to takav jedan projekt u Interregu, dakle zemlje Srednje Europe, ali imamo tu i domaćih Zadrana koji su se javili i na naš poziv. Podvodna arheologija je uvijek jako atraktivna bila. Mislim da Hrvatska ima dugu tradiciju podvodne arheologije, istraživanja, znači podvodnih kulturnih dobara, s time da ove godine bilježimo nekakve nove važne rezultate, ne samo naša institucija, nego i druge institucije koje djeluju na tom polju u Hrvatskoj. Općenito prezentacija u arheologiji, a posebice u podvodnoj arheologiji je jako bitan segment, zato je ovakav jedna konferencija zapravo prikazuje ljudima što se krije pod morem. Ista stvar je sa ostalim nalazima, ne samo ovako nešto recentnijima, već i starima kao što su antički ili srednjovjekovni nalazi koje mi prezentiramo u galeriji podvodne arheologije tu kod nas. Sudionici su mogli razgledati galeriju Međunarodnog centra za podvodnu baštinu i izložbu plakata 100 godina samoće pod morem postavljenu u crkvi Svetog Nikole.
Izložba fotografija Roberta Valaja postavljena je povodom obilježavanja 20. obljetnice održavanja svjetskog prvenstva u Francuskoj, prije točno 20 godina kada je Hrvatska osvojila broncu. Došla je prilika, znači tokom tih 20 godina nisam vidio da postoji želja ili potreba, ne znam, možda sa strane Nogometnog saveza ili neke druge institucije da se napravi prigodna izložba. Očito da je sad ovo u Rusiji bio jedan okidač, međutim, to se i poklopilo sa nastojanjima muzeja da prikaže javnosti svoj rad. Izložbi se pridružio i Miroslav Čiro Blažević koji je komentirao skoriju utakmicu između Hrvatske i Nigerije koja će se igrati na svjetskom nogometnom prvenstvu u Rusiji. Ja sam gotovo siguran da ćemo se jako radovati jer imamo puno razloga za to. Imamo jednu ekipu u kojoj je koncentrat talenta tako nabijen da možemo pobijediti svakog. Vjerujte mi, imamo jednog izbornika koji se svaku minutu je posvetio ovome šta ga čeka i to je razlog jednog mog velikog optimizma. Prvi čovjek grada Zagreba također se pridružio izložbi i prisjetio se lijepih trenutaka hrvatske nogometne reprezentacije, koja je prije 20 godina imala razlog za slavlje osvojivši 3. mjesto. Ja samo mogu reći da je Čiro moj uzor. Kod mene se kaže u Dalmaciji i Hercegovini lupež. Čiro je lupež. Lupež je nešto najpozitivnije što može čovjeku reći. To je fakin, kimfa, kako bi mi rekli u Zagrebu. Da nam je takvih više lupeža u športu pozitivniji. U Hrvatskoj mi bi bili ponovo 3. u ruci. Ja ćemo i Čiro gledati. Tu mi smo stariji ljudi. Mi ćemo gledati Zagreba i držat ćemo fige našim dečkima. Ako dođemo u polufinale, onda ćemo ja i Čiro otići. Izložbu fotografija 20 godina vatrenih možete pogledati do 15. srpnja. Ulaz je za sve posjetitelje besplatan, a svakako pogledajte utakmice i podržite naše vatrene. U Podstrani se slavi dan općine, blagdan Svetog Antuna Padovanskog. Ujedno to je i dan osnovne škole Strožanac. Na prigodnoj školskoj svečanosti u Podstrani bile su i naše kamere. To je priredba uz dan škole, dan općine, zaštitnika naše općine Svetog Ante. Dakle, svake godine na taj datum obilježavamo. Danas je predzadnji dan nastave, tako da se izbjegne gužva učenika. Danas smo to organizirali, a naša voditeljica, gospođa Mirjana Kujundžić, ona je organizator priredbe i ona će vam dati detaljne informacije koliko je učiteljica sudjelovala i djece u priredbi. Koji je broj to nekih, znači, djelatnika, nastavnika i svega to što ide? Pa kompletno 71 djelatnik je u našoj školi, dakle veoma veliki broj. Učionice su nam sve opremljene svom opremom, dapače, tu se i pokvari dodatni materijal što se tiče informatičkih pomagala, kompjutera, ali eto i tu nam uskače općina koliko god može. Uglavnom funkcioniramo, imamo sve što nam je za normalno funkcioniranje i rad potrebno. Za školsku priredbu učenici su se pripremali određeni period radeći sa svojim učiteljicama. Na opće zadovoljstvo svih prisutnih, kako roditelja, tako i mentorica, uvijek vrijednih učiteljica, sve prošlo u najboljem redu. Priredbe organiziramo svake godine na kraju školske godine za dan škole i ne samo to, organiziramo i za sve blagdane u tijeku godine. Potpora općine Podstrana iz Splitsko-dalmatinske županije vrlo je bitna u radu svih obrazovnih ustanova na području županije, pa tako i ove u Strožancu. Mislim da ćemo mi kao vijećnici i načelnik pokušati u ovom mandatu bar izboriti se za još jednu školu, jer ova škola je nam već prenatrpana preko 920 učenika, tako da bi olakšali ravnateljici sa drugom školom da bude još kvalitetniji rad i da djeca budu bar u jednoj smjeni. Sad je po cijeli dan tu škola, tako da na nama je da evo počeli smo prikupljati papirologiju i ja se stvarno nadam da bi do kraja ovog mandata mogla krenuti nova škola koja je bila u Svetome Martinu.